Fight Stuff, jedini u regiji donosi top brendove borilačke odjeće i opreme. UFC, Venum, MMA Elite. If you want to fight, fight with style. Nakon spektakularne sezone slijedi nam veliko finale VSB boksačke lige. Rezervirajte subotu i nedjelju 20. i 21. lipnja za Astanu Arlans i njihov novi pohod na novi VSB naslov. Predvođeni našim Filipom Hrgovićem i Hrvojem Setlom, Kazahstanci jurišaju na neugodne Cuba Domadorese. Subota 20. lipnja u 13:30 i nedjelja 21. lipnja u istom terminu. Uživo, samo na Fight Channelu. Fight Stuff, jedini u regiji donosi top brendove borilačke odjeće i opreme. UFC, Venum, MMA Elite. If you want to fight, fight with style.